Dobro jutro, poštovani gledalci. Nakon stabilnih i toplih dana, pred nama je promjena vremena. Vazdušni pritisak će u toku dana slabiti, a ovo stabilno polje visokog pritiska nad nama se narušavati, posebno sutra, kada se usred prilaska ove fronte sa zapada u sklopu izražene ciklone na Atlantiku približi sekundarni ciklon u Jadranu, te tako donese padavinski bogat početak sedmice. A na kraju, u zahlađenje bi sve to donijelo i radosnu vijest u vidu snijega za skijaške planinske centre. A najprije da se mi vratimo na današnji dan. Nakon hladnijeg jutra i jutarnje prije podnevne magle u kotlinama, koja se ponegdje može i duže zadržati kao na primjer u gornjem Podrinju, najviše oblačnog vremena će biti u zapadnijim predjelima, a bit će uslova ponegdje za malo kiše na zapad i jugozapadu, dok u ostalim predjelima zemlje bit će više sunčanijeg vremena, sa manje oblačnosti, pogotovo prema istoku. Najviše dnevne temperature zraka će biti do oko 15 stepeni Celzijusa, koliko se može očekivati u ovim sjevernim predjelima. A sutra, prvog dana nove radne sedmice, se tako u Krajini, Podkozarju, Sjevernoj Bosni i Doline Vrbasa očekuje uglavnom pretežno do potpuno oblačno. Biće i mjestimične kiše, glavnina prvi dio dana i ponovo kasnije u noći na utorak. Najviše se kiše očekuju u toku dana u zapadnim predjelima, u ostali manji. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova, na udare uz oblast Dinarida jak, pa moguće i do olujni. Jutarnje temperature zraka između 7 i 12, a najviše dnevne do oko 14 stepeni Celzijusa. A što se tiče Posavine, sjeveroistočne i centralne Bosne, te Donjeg Podrinja, bit će također dosta oblačnosti. U toku dana može pasti mjestimične i malo prolazne kiše. Vjetar slab do umjeren, uglavnom južnih smjerova, u planinama južnije na udare jak. Jutarnje temperature između 2 i 7, a najviše dnevne do oko 15 stepeni Celzijusa. U donjoj polovici zemlje je također dosta oblačno, najkišovitije u zapadnim i južnim predjelima. U drugim predjelima prema unutrašnjosti Bosne i istoku zemlje dosta manji. Vjetar pojačan južnih smjerova, na udare moguće jak, posebno u Dinaridima, gdje može biti i olujan. Jutarnje temperature zraka će biti kako gdje, u Podrinju moguće i oko nule, a u ostalim između 6 i 9 stepeni Celzijusa, dok najviše dnevne temperature zraka mogu doseći oko 12 stepeni Celzijusa. A sutra u noći na utorak oblačno i mnogim predjelima će biti kiše. Ono što je novina jeste da će zapuhati vjetar sjevernih smjerova uz pad temperature zraka, pa bi tako do jutra u utorak kiša prešla u susnježicu i snijeg u planinskim predjelima. Te bi tako u utorak bio dosta hladniji, uz još nešto padavina, kiše i u planinskim predjelima snijega, uz pojačan vjetar sjevernih smjerova. Padavine će slabiti, a najkasnije će prestati u ovim istočnim krajevima. Snježna granica će biti negdje između 500 i 1000 metara, a na ovoj karti Europskog centra za srednjoročne vremenske prognoze možemo vidjeti akumulaciju količine snijega do kraja utorka, te bi tako u planinama preko 1000 metara moglo pasti i preko 10 cm snijega, što je svakako muštuluk i radosna vijest za naše BH skijaške centre. A u nastavku sedmice bit će mirnije, uz hladna jutra i moguć slab mraz, a danju toplije od jutra, ali ne previše. Vladat će inače sjevernoatlantska cirkulacija, kao što možemo vidjeti na ovoj animaciji geopotencijala na 500 hektopaskala, pri čemu će se frontalni sistemi putovati preko centralne Europe, te moguće i zahvatati naše predjele, ali na neki konkretni prodor hladnog zraka usmjerivanja Atlantika ćemo još čekati, tako da sve u svemu na pravu zimu i snijeg u nizinama još ne možemo računati. Do naredne subote, lijep pozdrav!